Priča o dvije obitelji. Dva različita svijeta. Okrutni otac prodaje ruku svoje kćeri u bogatu obitelj koja želi zaštititi ugled. Yeter! Bu kız başımıza kalmadan hemen evlenecek Feriç. Dok im sudbinu kroji nemilosrdna tradicija na zgarištu snova. Može li ljubav biti rođena? Sen artık orhanların gelinisin. Prema istinitoj priči dolazi serija. Sen her şeyi bil, durumu idare edeceksin. Koja će osvojiti vaša srca. Ja predeđu Armando! Zlatni kaves. U ponedjeljak, 29. svibnja, nakon serije Na granici, na Novoj TV.